danas slavim titulu šampiona, titulu prvaka. Ovo je moja prva titula prvaka kao trenera. Al Ain je po veličini četvrti grad u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, u Emiratu Abu Dhabi. Istoimeni nogometni klub najuspješniji je u državi s rekordnih 12 naslova prvaka. To je ujedno i klub obitelji Al Nahyan, koja vlada Abu Dhabijem i kojoj pripada predsjednik cijele države. Al Ain je jedini klub iz Emirata koji je osvojio Azijsku ligu prvaka. Prije 14 mjeseci razišli su se s poznatim, ali neuspješnim Kike Floresom i na klupu je sjeo Zlatko Dalić. U prvoj sezoni osvojio je kup i igrao polufinale Lige prvaka, a sada je dodao i naslov prvaka Emirata. Nitko nije vjerovao u nas jer imali smo puno problema. Međutim, bili smo ustrajni, bili smo postojani, radili smo dobro i stekli smo zaista dobre rezultate i prednost. Sad je 11 bodova, zadnje je kolo, što je zaista vrhunski rezultat. Uz Dalića u klubu je još 6 Hrvata. Borimir Perković, trener je mlade momčadi, također prvaka. Tu su fizioterapeuti Jamnić Oršolić i Polonio, kondicijski trener Frano Leko i voditelj liječničke službe Jurica Rakić, koji je s moskovske zime, gdje je bio sa Slavenom Bilićem, došao na užareni arapski pjesak. Ja uvijek kažem da nogomet ovdje i nogomet u Moskvi ili nogomet u nekom drugom dijelu svijeta su tri različita skoro pa sporta. Osim sjajnih rezultata ima i drugih tragova hrvatske prisutnosti u Al Ainu. Hvala Bogu dobro, hvala Bogu dobro. And volam te, oj Kroatija, volam te Kroatija. Naslov prvaka osiguran je puno prije kraja prvenstva, pa je uoči zadnje utakmice režim opušten. Nama najpoznatiji igrač je Asamoah Gyan, reprezentativac Gane. Na posudbi iz Fenerbahčeja je Slovak Štoh, a broj 10 nosi domaća zvijezda Omar Abdulrahman, nadimka emiratski Messi. Gost na slavlju je Šarža. Zanimljivo, trebalo se igrati kod njih, ali kako utakmica ne odlučuje ni o vrhu niti o ispadanju, igra se na Al Ainovom stadionu Haza bin Zayed, jednom od najljepših u Aziji. U slavljeničkoj atmosferi završilo je 1-1 i slavlje je moglo početi. Čestitke svima na ovom naslovu. On pripada našim navijačima. Nadam se da ovo nije zadnji trofej ove sezone. Naslov je tu, ali sezona nije gotova, jer u nokaut fazi Lige prvaka dolazi ljuti rival Al Ahli iz Dubaija.